26 pojena Nevjerovatno. neki dan, ovo je krasan lijevi ulaz. Da, ali nevjerovatno kako su mu otvorili prostor igrači, njegovi su igrači gdje su zablokirali, vidimo gdje je Musli zablokirao 2 igrača MZT. Očito se Partizan vraća, mislim da je Zvižduk pokazao još nešto, ali pogledajte ovo. Ovo si Todor Gečevski može dopustiti, ali mislim da je sankcija sasvim izvjesna. Mislim da je čulo se nešto odmah, da je čak tehnička bila na početku. Inače, sudac koji trpi ovako bliski kontakt je Sašo Pukl. Uz njega su naš Srđan Dožaj i Alfred Jovović. Sada će biti kazna svakako. I odmor za iskusnog Gečevskog koji nije baš postupio kao iskusnik. Tehnička, vjerojatno, da. Tehnička bacanje, ti istražiti, ali kada god igraju... Čini mi se da je isključen Gečevski. 4 koša. Pokušat ćemo naravno doznati o čemu se točno radilo, eventualno u poluvremenu pročešati makedonske portale, oni nam jedino mogu ovdje ponuditi neku istinu jer naravno utakmicu radimo iz studija u Zagrebu. 15-12 MZT je protiv Partizana, 4 minute do kraja prve četvrtine. Dakle, u 6. minuti isključen kapetan MZT-a Gečevski. Strašan hendikep za Korac. To su koraci. Strašan hendikep za MZT. Mislim da je ovo Gečevski za njihovu igru znači ko možda 3 igrača Partizana iz petorke, tako da... Vjerojatno je svjestan sada Vujošić da će se i kriteriji ovdje sada malo mijenjati jer... Dobro, ali ovo su bili čisti koraci, ne znam zašto. Evo ga. Počelo je zaista vruće. Nije isključeno da će i Vujošić biti brzo potjeran, ali suci su ovdje na neki način sami iskreirali. Mogli su biti nešto racionalniji i pametniji. Prvenstveno što se Gečevskog tiče. Standardni izričaj Duško Vujoševića i sada lopta za domaće momke i nakon